Pozdrav prijatelji, evo nas na mom Instagramu. Otvorio sam ovdje Instagram na kompjuteru da bi mi bilo lakše da snimam ekran i da vi možete sve ovo bolje da vidite. Uglavnom ovdje izvlačimo dva dobitnika, svaki će da dobije po mikrofon. Ovdje niste bili vredni kao na YouTube-u, tamo vas je bilo 190, ovdje je negde oko 100 ljudi. Tako da sve u svemu veće su šanse onima koji su se prijavili. Primetio sam i ovdje i na YouTube-u pojedini ljudi su ostavili više komentara. To nećemo tolerisati, računat ćemo samo prvi. Tako da uglavnom izvući ćemo prvog dobitnika, pa ćemo izvući drugog dobitnika. I onda ćemo da izvučemo još dva, da kažemo, rezervna dobitnika. Za slučaj da prvi ili drugi nisu iz Srbije ili se ne jave meni u directmessage.bm na Instagramu u roku od 7 dana. Ok, opet smo na ovom sajtu random.org, onaj koji generiše ove brojeve, vidjeli ste na YouTube-u. Ajde da učitamo prvo sve komentare, to je ovaj video snimak. Ima da li sve, 103 komentara je bilo koliko sam video. Od toga su neki moji, neki odgovori, tako da generalno ima ispod 100 ljudi. Neki su se ponavljali kao ovaj tipičan kralj, naš prijatelj. Prijatelju, to je Johnny, ako se sjećam sa YouTube-a, 5 komentara sam ti brisao, ovo je svako mogo da uradi, molim te, nemoj budući to da radiš, praviš mi posao bez veze, a nećeš povećati sebi šanse. Računat ću ti, deluješ mi kao dobar momak, računat ću ti samo ovaj prvi komentar, realno bi trebao te diskvalifikujem. Ali ajde, kažem, deluješ mi ok, neka učestvuješ, ali samo s ovim prvim komentarom, ovo ću da zanemarim. Ok, učitali smo sve komentare, samo proverim to još jednom. Dobro, ajde da izvučemo prvog dobitnika. Idemo gde je random.org, šta smo rekli, 1 do 103. Ajde malo ćemo opet da klikćemo bez veze, da ne bude posle da je nešto namešteno, mada ovo nemoguće namestiti, možete i sami da proverite ovaj sajt. www.random.org. Ok, ajmo sad da brojimo, recimo, 7 komentara. Ajmo, onaj 7. dobija. Ajmo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15. E, za promenu neki mali broj da ne moram dugo da brojim. Ajde da vidimo koji je broj 15. Gde ste? Evo ga. Ajmo ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Young Boys 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Medicine is surgery. Neki hirurg. Ajde da vidimo. Čestitamo doktore. Osvojio si mikrofon. Želim ti da budeš dobar hirurg i dobar pevač. Ajmo dalje. Kontaktirat ćeš me preko DM-a. Poslaću ti ja na Instagramu kad završim ovo sve poruku. Si dobio mikrofon, čestitke još jednom. Idemo dalje da izvučemo još jednog dobitnika. Idemo ovo sve opet 103 komentara. Malo ćemo da klikćemo ovo sad sve. Znate već kako ja to radim. I ajde recimo 4 broja da promenimo. 4, znači od sad, dobija mikrofon, drugi mikrofon. Ajmo, 1, 2, 3, 4, 50. Ok, ajde da vidimo koji je broj 50. Doktor nam je 15, pa možemo da idemo dalje. Znači, 16, 17, 18, 19, Kaos je 20, 21, 22, 23, 24, 25, Đorđe 25 je 26, 27, 28, 29, Sonja nam je 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, Dejan Marković je 37, 38, 39, Anđela B 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, Valentina Lukić 47, 48, 49, 50 je Đole. Da imamo smo 50, proverimo. Jesmo. Đole, dobio si mikrofon, kralju. Kakav si kralj. Ne znamo dakle si, ali u svakom slučaju čestitam ti. Nadam se da si, ne vidim ovde, ali nadam se da si iz Srbije, da si iz Beograda. Poslaću ti ja ovde poruku na Instagramu. Ti ćeš me kontaktirati preko DM-a. Ako si iz Beograda, doći ćeš po mikrofon u centru grada u moj vokalni studio gde držim časove. A ako nisi, poslaću ti mikrofon na kućnu adresu. Uglavnom, ajde da izvučemo još jednog potencijalnog dobitnika za slučaj da se neko, da se Đole ili naš onaj doktor prvi dobitnik ne jave ili nisu iz Srbije kojim čudom, ajde izvučemo još jednog, pa nadam se da će sve proteći kako treba. Daj da se vratimo sada na ovo, dan od 103, ajde da izvučemo sada, isto ćemo malo da klikćemo. Dakle, ako se neko od ove dvojice ne javi, sad ćemo da izvučemo potencijalnog dobitnika za mikrofon. Ajde recimo 7 puta da kliknem, pa da vidim koji će broj da bude. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20. Super, ne moram mnogo da brojim. Ok, doktor nam je bio broj 15. Gde nam je doktor? Idemo skroz gore. Ajde, lepo, brojimo opet. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, doktor je 15, idemo još 5, 1, 2, 3, 4, 5. Haos Ej. Haos Ej kaže, ništa ne košta, pokušati he he. Lepo kažeš, ali vidjet ćemo. Aleksandar Haos Petrović, Aleksandre, Haose, ako se ne javi doktor ili ovaj momak za drugi mikrofon ili nisu iz Srbije, ti si naredni na listi. Tako da, eto, dragi moj, ja mislim da nema potrebe da izvlačim još jednog potencijalnog dobitnika. Mislim da će sve biti ok. Ako opet negde sad zapne, opet ću da izvlačim šta da radim. Ali čestitam dobitnicima. Nadam se da ste dobili, da li na YouTube-u, da li ovde. U svakom slučaju ja ću da se trudim, da vas obradujem sa novim poklonima, novim nekim lepim tako nagradnim igrama. Hoću da pratite moj YouTube kanal, da me pratite na Facebooku, na YouTubeu, jer na različitim platformama ću da delim različite nagrade, različite savete. Vrlo mi je drago što sam ovo organizovao, što ću eto nekoga da usrećim. Hvala vam što ste učestvovali svi, hvala vam na vašem trudu, na vašem vremenu. Mi se vidimo brzo sa novim tutorijalima. Oko ovoga svega sam se baš potrudio, pa ne bi bilo loše eto da lajkujete ovaj video, da me ohrabrite da i ubuduće ovo radim. Svakako se vidimo brzo, tutoriali će biti intenzivniji nego ikada, snimat ću više nego ikada, mnogo radim, to znaju svi koji su pokušali da me kontaktiraju, koji rade sa mnom, da je meni vrlo teško da dođem do vremena. Sada je nedelja, uspeo sam malo vremena da ugrabim, ovime da se bavim, tako da hvala vam svima još jednom. Učesnici će biti kontaktirani, bit ćemo u kontaktu, tako da eto, čestitam još jednom svima koji su dobili, hvala svima koji su učestvovali, mi se vidimo brzo sa nekim novim tutorijalima i savjetima. Veliki pozdrav svima, ćao!